I evo nas, prošla je nova godina, prošao je 1. mjesec, definirao si bio neke ciljeve, definirao si neke snove, odlučio si da ćeš nešto promijeniti u novoj godini i vratio si se u realnost. Realnost je ta da ljudi koji te okružuju nisu tvoja inspiracija. Ako želiš postići neke stvari u životu koje trenutno nemaš, moraš početi raditi stvari koje nisi do sad radio. Što bi ti ja savjetovao? Odnosi kakvih je 5 ljudi koji te okružuju. Ako to znaš, i to si vjerojatno već negdje čuo, zašto to ne promijeniš? Zašto se ne počneš družiti s ljudima koji te inspiriraju? Zašto se ne počneš družiti s ljudima koji te motiviraju? Zašto ne pronađeš okruženje u kojem se ti dobro osjećaš? Nisi se izgubio, samo jednostavno možda si malo zastao u nekom krivom okruženju. Pogledaj malo što se danas događa sa portalima, pogledaj što se događa na svijetu općenito. Ako smatraš da te informacije hrane, po meni si na krivom putu. Pazi što puštaš u svoju glavu, jer ono što danas pustiš u svoju glavu, to će sutra odlučivati kako će živjeti.